Dobrodošli na početak još jednog pregleda prošlotjednog događanja u Velikoj Gorici. Evo što smo pripremili. U Hrvatskoj godišnje od raka dojke umre oko 900 žena. Poražavajuća je to činjenica kada znamo da je kod ranog otkrivanja tog tumora izlječivost vrlo velika. Kako bi osvijestili žene o nužnosti redovitih pregleda, svake se godine održava mimohod u sklopu Dana ružičaste vrpce. Tako je bilo i proteklog vikenda u Velikoj Gorici. Listopad je mjesec obilježavanja borbe protiv raka dojke, a prva subota u listopadu obilježava se kao Dan ružičaste vrpce. Tada žene diljem svijeta izlaze na ulice te upozoravaju na problem sve većeg oboljevanja od raka dojke, posebice žena mlađih dobnih skupina. Mislim da ovim nekakvim predavanjima što drži Udruga edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije, ali naravno samo na području Zagrebačke županije, pokušavamo osvijestiti žene, ali ne samo žene. Dakle, cijelu okolinu, cijele obitelji na tome da je važno raditi na prevenciji. S vremenom se ipak podiže svijest, imamo i nacionalni program Mama koji provodimo također ovdje na području Zagrebačke županije. Podiže se svijest, međutim mislim da treba jako, jako puno raditi na tome, da vodimo brigu o sebi, jer samo briga o sebi na kraju krajeva spašava i ljudske živote, a naravno s time i obitelj i cijelo društvo u cjelini. Udruga edukacijom protiv raka dojke djeluje 14 godina. U suradnji sa Zagrebačkom županijom kupili su i pokretni mamograf. Zahvaljujući tome, pregledi se obavljaju diljem županije, a svaki novi dovede novu članicu. Trenutno ih ima više od 2000. Ako na vrijeme otkrijemo rak dojke, onda je izlječivost preko 90%, što je izuzetno bitno. Onda sve ono što govori o tome da na vrijeme radimo određene prevencije, bilo ultrazvuk, bilo mamografiju, ali ono što je još bitnije da se educiramo. U Hrvatskoj godišnje oboli 2300 žena, a umre 900. Manifestacija Dan ružičaste vrpce obilježena je u koordinaciji Europa Done za Hrvatsku, Hrvatskog liječničkog zbora, Hrvatskog onkološkog društva, Hrvatske lige protiv raka te Hrvatskog senološkog društva. Manifestaciju je organizirala udruga edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije. Studenti Velikogoričkog veleučilišta besplatno su pregledali vid socijalno ugroženim sugrađanima. Humanitarna akcija održana je povodom Svjetskog dana vida. Organizatori su pripremili besplatne naočale za sve kojima je to potrebno. U laboratoriju optometrije veleučilišta Velika Gorica organizirana je akcija besplatnog pregleda vida za socijalno ugrožene građane. U humanitarnu akciju zajednički su organizirali veleučilište Velika Gorica, Tehnička škola Ruđera Boškovića te Selior Adria. Priliku da brzo i besplatno izvrše pregled svoga vida iskoristili su brojni naši sugrađani. Zbog šećera mi brzo vid se mijenja, znate, struktura vida se mijenja i onda moram češće kontrolu. A kod nas u Gorici je malo, dugo se čeka na pregled. Koliko dugo? Ne smijem vam to reći, i godinu dana je bio. Studenti optometrije izrazito su aktivni u ovakvim humanitarnim akcijama i pokazuju veliki entuzijazam. A u proteklih 7 godina napravili su preko 2000 besplatnih pregleda. Možemo s ponosom reći da gotovo nema nekakve akcije koja se događa u gradu Velikoj Gorici pa i u Zagrebu. Naši studenti su, da spomenem, na danima preventivne medicine također sudjelovali na Cvjetnom trgu u Zagrebu i također sudjeluju u Centru za preventivnu medicinu Nastavnog zavoda za javno zdravstvo kao dio ekipe tima za preventivnu medicinu. Tako da ta tradicija koja je tu već nekoliko godina prisutna, uvjeren sam da će i dalje se nastaviti. Osim besplatnog pregleda vida, organizatori su osigurali besplatne leće i okvire za sve kojima se utvrdi potreba za nošenjem naočala. Prema rezultatima mjerenja koji su proveli gorički optometri, tvrtka Selior Adria izradit će besplatna dioptrijska stakla za naočale.
Mislimo da su upravo ovakvi projekti dobar način da se pomogne onima kojima je pomoć najvažnija. Esilor i u Hrvatskoj, a i u svijetu radi ovaj oblik akcija, ne samo vezano u Svjetski dan vida, koji je svake godine drugi četvrtak u listopadu, nego i tijekom čitave godine. Znači tu su pregledi vida, tu su projekti kojima pomažemo onima kojima pomoć je potrebna, tu su isto tako inicijative vezane za djecu. I zapravo pokušavamo i zaposlene aktivirati i širu javnost aktivirati da sudjeluju u ovakvim projektima. Esiliorova optička stakla u okvire će ugraditi učenici Srednje škole za općnu optiku Ruđer Bošković, a besplatne naočale bit će predane korisnicima 21. listopada u 13 sati u Velikoj dvorani Velikogoričkog veleučilišta. Police školske knjižnice u Novom Čiću polako se pune. Zahvaljujući projektu crowdfunding i ljudima dobre volje, dječje lektire pronalaze svoj novi dom. I grad Velika Gorica pomaže u prikupljanju knjiga. Nakon što je završena najmodernija velikogorička škola u Novom Čiću, pojavio se problem sa školskom knjižnicom. Naime, knjižnica je zjapila prazna početkom nove školske godine, a kako bi je popunila, knjižničarka Jelena Šabom pokrenula je crowdfunding projekt. Akcija je krenula prije nekih 5-6 dana i nevjerojatno je koliko se ljudi javilo, koliko se ustanova pridružilo. Iz cijele Hrvatske nam se javljaju, tako da nisam očekivala ovakav odaziv, jako sam sretna. Sretna sam i što je gradonačelnik danas došao, što se odazvao. Ovo je alternativni način financijskog podržavanja projekata. Osim financijske podrške, knjižnica poziva i na doniranje knjiga. Potrebne su im lektire s popisa prema nastavnom planu i programu koji se nalazi na internetskim stranicama knjižnica Grada Zagreba. Crowdfunding na internetu traje do početka 12. mjeseca, do 5.12. a mi smo otvoreni kada god za lektire, za slikovnice, dječje enciklopedije, znači tko god misli da može pomoći, slobodno ja sam ovdje, neka mi se obrati. Novo Čiće udaljeno je od Velike Gorice 6 km, tako da gradska knjižnica nije lako dostupna osnovnoškolcima s ovog područja. Za većinu njih školska knjižnica je jedino mjesto gdje lako mogu doći do potrebne lektire, ali i do svih informacija potrebnih za njihov daljnji intelektualni razvoj. Mi smo se priključili toj akciji i već smo pola kapaciteta, odnosno naslova koji trebaju biti u toj knjižnici osigurali, tako da će grad kroz kojih tjedan dana popuniti pola ovih polica koje su sada prazne sa naslovima školske lektire od 1. do 8. razreda i vjerujemo da će svi oni drugi koji žele pomoći, a ima puno ljudi koji žele pomoći, dakle kroz malu ili veliku pomoć, svaka pomoć je dobrodošla, napuniti i ostale police, tako da očekujemo da ćemo do kraja godine, ove kalendarske godine, osigurati djeci sve naslove za lektiru kako bi njihov i lektira, ali i obrazovni proces, dakle kako bi mogao teći nesmetano. Gradonačelnik je pozvao sve koji mogu pomoći da ugrade dio sebe ili dio svojih tvrtki u obrazovanje naše djece. Dodao je da su riješeni svi organizacijski problemi vezani uz produženi boravak i najavio početak rada školske kuhinje. Polazak u prvi razred stresan je za svakog mališana. Kako bi im pomogli svladati nove obveze, Centar za djecu, mlade i obitelji nudi poseban program namijenjen upravo njima. No i oni malo stariji mogu usavršiti svoja socijalna znanja i vještine, dok se za roditelje priprema jedan zanimljivi program. Centar za djecu, mlade i obitelj Velika Gorica pokrenuje program za učenike nižih razreda osnovnih škola Eugena Kvaternika i Jurija Habdalića pod nazivom Topli kutak. Riječ je o programu koji traje cijelu školsku godinu, a obuhvaća djecu prvog i drugog razreda koja ne idu u dnevni boravak. Idući tjedan je dječji tjedan koji je posvećen igri i kreativnosti, onda će oni raditi razne kreativne aktivnosti cijeli tjedan. Pomaže im se i učenju, uče različite socijalne vještine, uči ih se i disciplini i posljedicam odgovornosti. Dakle, ako nešto ne ispoštuju, nešto što je dogovoreno, da onda uče da to uvijek ima i neke posljedice. Dakle, učimo ih zapravo odrastati. U ustanovi je zaposleno 6 djelatnika, a na raspolaganju imaju i mrežu vanjskih suradnika te pripravnike na stručnom osposobljavanju i volontere. Svi oni rade na velikom broju programa koji su ponuđeni velikogoričkim obiteljima. Imamo u ovom trenutku upise u dva programa. Jedan je za roditelje, roditeljstvo na drugačiji način. Upisi traju do 23. listopada i grupa će se odvijati jednom tjedno navečer. I ako bude interesa, organizirat ćemo i čuvaonicu za djecu onih roditelja koji ih nemaju gdje ostaviti. I drugi program je Znam drugačije za učenike drugog, trećeg i četvrtog razreda osnovne škole, malo učenja životnih socijalnih vještina.
Centar funkcionira kao nadopuna predškolskom, zdravstvenom i socijalnom sustavu i sa svima njima ima dobru suradnju, kao i s nevladinim sektorom, te ih na neki način sve umrežava. U Velikoj Gorici prvi puta je zabilježen negativan trend otvaranja novih obrta. Naime, više ih se zatvorilo nego otvorilo, no zanimanje za bavljenjem obrtništvom ima. Do kraja godine grad bi trebao biti bogatiji za više od 20 novih majstora. U tijeku je obuka za obrtnike koji će zahvaljujući novostečenoj majstorskoj diplomi moći otvoriti vlastiti obrt ili tvrtku. 23 Velikogoričana odlučilo se na stjecanje majstorskog zvanja. Svjesni su da je u poslovnom svijetu cjeloživotno učenje imperativ, a upravo to im nudi Udruženje obrtnika Velika Gorica. Naši učenici srednje strukovne škole nakon trogodišnjeg obrazovanja polažu pomoćničke ispite. I nakon tih pomoćničkih ispita, nakon dvije godine rada u majstorskim radionicama ili kod poduzetnika, mogu se prijaviti na polaganje majstorskog ispita. Pripreme za polaganje ispita organizirane su u suradnji s Obrtničkim učilištem Zagreb. Diploma majstora otvara mnoga vrata i nudi niz mogućnosti. Polaganje majstorskih ispita pomaže i Ministarstvo poduzetništva i obrta tako što sufinancira troškove ispita i pripreme sa 75% povrata sredstava. Majstorska zvanja najviša su razina kojom se u Hrvatskoj i Europskoj uniji stječu kompetencije za samostalni rad i vođenje poslovanja otvaranjem obrta ili tvrtke. Nažalost, ove godine broj novootvorenih obrta u Velikoj Gorici značajno manji. Ove godine prvi puta bilježimo negativni trend otvaranja radionica, što znači da ih se više zatvara nego što se otvara, dok je recimo krajem prošle godine situacija je bila koliko se zatvorilo, toliko se otvorilo. Nadamo se da će budući majstori i majstorice svoj poduzetnički duh ostati razvijati u Velikoj Gorici. Kroz općinu Pokupsko prolaze dvije državne ceste. Od velikog su značaja jer predstavljaju žilu kucavicu za razvoj tog kraja, stoga je iznimno bitno redovito ih održavati. Upravo u Pokupskom sjeku se državne ceste D31 i D36 koje život znače stanovnicima toga kraja. Stoga je općina često inicijator akcije uređenja tih cesta ili sanacija klizišta, poput onoga u Pokupskom Cerju. Kako tim trasama redovito prometuju kamioni i autobusi, asfalt se troši pa su i popravci česti. Zagrebačka i Sisačko-moslavačka županija, gradovi Karlovac, Sisak, Glina i Velika Gorica, te općine Kravarsko, Pokupsko, Lekenik i Pisarovina udružili su snage za obnovu prometnica. U tijeku 10. mjeseca organizirat ćemo u Pokupskom okrugli stol upravo na tu temu kako bi skrenuli pozornost hrvatskim cestama kad predamo peticiju da su potrebni radovi koji su važni na tim cestama, a da te ceste onda uistinu budu napokon uređene kao što je to uređena i državna cesta D37 na samom ulazu u Pokupsko. Škrinjarić je kao prioritet naveo i asfaltiranje pojedinih lokalnih cesta. Mi svake godine asfaltiramo poneku općinsku cestu koja je bitna za naše stanovnike, pa to sad samo izdvojiti ove godine asfaltiranje ceste u Strezujevom, koja će biti gotova ove godine do zadnjih kuća gdje netko stanuje. A plan je da se ta cesta asfaltira i sve do Pokupskog Gladovca i da se napravi jedan kružni tok, da ljudi mogu vrlo brzo doći do općinskog središta u općinu Pokupsko i skratiti put za gotovo 7 km. Uređuju se šumske i poljske ceste te putevi, tako je preko udruge privatnih šumovlasnika pokrenuto uređenje upravo šumskih puteva, a planiraju ih urediti iduće godine, kako bi se lakše dolazilo do parcela i njiva. Za dva dana počinje 14. izdanje Gastro Turopolja. Pred nama je tjedan pun dobre hrane i pića. Vrhunac je u nedjelju kada završava s turopoljskom kotlovinom i nedjeljnim turopoljskim ručkom, koji će, vjerujemo, i ove godine privući brojne domaćine i njihove goste. Najpoznatiji velikogorički restorani ovoga tjedna pripremaju najbolje turopoljske specijalitete po popularnim cijenama. Dio je to ponude 7-dnevne manifestacije koju se Goričani naročito vesele. I ne samo oni. Gosti stižu sa svih strana. Imat ćemo kao i svake godine i goste, prije svega naše prijateljsko udruženje Korčula Lastovo, a imat ćemo i
gosta iz Slovenije, znači općinu Trebnje i območnu komoru Krško. Na 14. izdanju Gastro Turopolja sudjelovaće 30 vatrogasnih društava, kuhari iz srednje strukovne škole, djeca dječjeg vrtića Ciciban, članovi Centra za odgoj i obrazovanje te 20 ugostitelja. Kako uz dobru hranu idu i dobra vina, svoja će nam doći predstaviti vinari našega kraja s područja Zagrebačke županije te iz Dalmacije i Slovenije. Vrhunac svega je nedeljni turopoljski ručak, znači 18. listopada koji počinje u 12.30 sati. U 12 sati je samo otvorenje i nakon službenog otvorenja, znači u 12.30, moći će se sva izložena jela, slastice degustirati. A moći će se degustirati i jela naših najmanjih. Djeca iz vrtića Ciciban pod mentorstvom kuhara srednje strukovne škole pripremat će jela od jabuka. Time se nastoji potaknuti poduzetništvo u najranijoj dobi. Manifestacija Gastro Turopolja traje od 12. do 18. listopada, a organiziraju je Udruženje obrtnika i turistička zajednica, dok su financijski pomogli grad Velika Gorica te Zagrebačka županija. Šume Vukomeričkih Gorica obiluju jesenskim plodovima, među kojima ima i dosta kestena. Upravo on privukao je Buševčane u šumu pored podmornice. Tako se branje kestenja vratilo u naš kraj. Članovi udruge Moj Buševec počeli su s pripremama za drugu buševsku kestenijadu. Za razliku od prošle godine, kad su kestenje kupili u Hrvatskoj Kostajnici, ove godine odlučili su se za berbu domaće kestena i šume pored Krušaka. Pokušamo na ovom dijelu Turopolja i Vukomeričkih Gorica isto da oživimo kestenijadu. Kestenijada je poznata u Kostajnici po kestenima. Evo i naš kraj isto imao kestene, pa smo i mi krenuli s tim. Znači, ove godine smo na neki način i organizirali prikupljene, znači berbu tih kestena, da te kestene možemo prezentirati iz našeg kraja ovdje ljudima Turopolja. Znači, tako da oživimo ovaj kraj druženja malo preko udruge Moj Buševec. U Turopolju i u Komeričkim Goricama i prije se bravo kestenja. A kako bi se tradicija jesenske berbe vratila i održala u ovom kraju, potrebno je animirati mlade. Pokušali smo i ove mlade na neki način organizirati pa da i oni malo uđu u šumu, s obzirom da većina od tih mlađih uglavnom se bave kompjuterima i ne izlaze u prirodu. Veliki broj članova omladinske sekcije Buševske udruge odazvao se akciji prikupljanja kestenja, tako da se može reći kako su organizatori uspjeli u svojoj namjeri. Mi mladi tako pomažemo ovim malo starijima na radnim akcijama i tako kad su neke manifestacije, susreti i tako. A evo, odazvali smo se malo tu na branje kestenja, bili smo prošle godine isto za Buševsku kestenijadu. I malo da im pomognemo, poberemo i tak. Pa bolje da smo tu nego u nekom kafiću zadimljenom. Svo prikupljeno kestenje naći će se na meniju druge buševske kestenijade. A kestenoljupci će se morati strpjeti još nešto manje od 2 tjedna kako bi uživali ovim jesenskim plodovima. Ostajemo u Buševcu. Proteklog vikenda Buševčani i njihovi gosti uživali su u pjesmi i plesu na malo drugačiji način. Zaljubljenici u kulturne običaje predstavili su im svoje tradicijske instrumente. Što je diplo, a što ojkanje, doznajte u našoj posljednjoj priči. Održan je 13. Međunarodni festival tradicijskih glazbala u Domu kulture Buševec. Na ovogodišnjem festivalu bilo je 8 izvedbi. Uz nastupe domaćih društava Zvuci Zavića iz Zadra, Kuda Ivan Fonović Zlatela iz Kršana, svirača tradicijskih glazbala Vukovarsko-srijemske županije, Hrvatskog pjevačkog društva iz Zeline te Kuda Rodna gruda Dugo Selo, sudjelovali su i izvođači iz Albanije i Rusije. Možda ne. To je u svakom slučaju to bio gospodin Andrej Vinogradov koji je svira hardigardi ili hurdigurdi. Jedan vrlo neobičan instrument, ja sam ga prvi puta ovdje vidio. To je
ne znam, neka mješavina verglica i žičanog instrumenta i nekakvog instrumenta s tipkama. Više stvari, jedan koliko smo čuli ima 21 žicu, ako sam dobro zapamtio. Stvarno može proizvesti razne interesantne zvukove. Čuli smo pjesme iz Bugarske, iz Makedonije, iz Škotske, Rusije, malo onako kad slušate ono melodije i se čuju. Osim samih izvedbi, na festivalu su predstavljena i objašnjena tradicionalna glazbala i različita plesna kola. Jedan od predstavljenih instrumenata je i diplo. Ovo glazbalo je puhače glazbalo. Naš čovjek kad je doselio na ove prostore, čuva je koze i došao na jednu ideju. Kaže, imam svirale, imam dvojnice, ali to je trebalo puno puha, trebalo jaki stomak imati. I onda se sjetio da kad odere kozu, da jarca, da ima jedan rezervoar prirodni koji će mu služiti kao spremnik zraka i daleko bolje tonove može složiti. Ojo, koli je me sad junaka, mirisat će crveni vino, ispred kuće šte ne laje, ajme meni umrla je. Govorilo se i o različitim vrstama pjevanja, pa je tako spomenuto i ojkanje. Ta vrsta pjevanja je pod zaštitom UNESCO-a i spada u najstariju vrstu pjevanja u Hrvatskoj. Ima različita imena kao što su orzenje, ganga i rera, ali su obilježje deseterca i podrugljivi sadržaj uvijek isti. Međunarodni festival tradicijskih glazbala održava se od 2003. godine, a počeo je kao tamburaški festival. Evo, 13. Međunarodni festival tradicijskih glazbala u Buševcu od 2003. organiziramo. Počeli smo kao sa tamburaškim festivalom, onda smo malo uključili ostale tradicijske instrumente. Onda smo sve skupa to zmiksali i napravili, naravno, jer i tambura je tradicijski instrument, napravili tradicijski festival i to povezali. Sad se čuju i tambure i svi ostali instrumenti koji se i Hrvatskoj i van Hrvatske sviraju. Festival se želi očuvati tradicija i povezati sve koji se bave tradicionalnim glazbalima, pjevanjem i plesanjem. Je i to i cilj, da jednostavno i kroz ovako damo mogućnost da daju program, da daju nastupe i da i na taj način potičemo da i dalje sviraju i čuvaju te tradicijske instrumente. Naravno i moji su tu bili tamburaši, ne smo ih ni zaboraviti, evo i između ostaloga i sin moj Filip koji svira i gajde i ljericu isto tako, znači radimo na tome da se to ne zaboravi i da mlade ljude animiramo da se bave glazbom. To je to sve za danas. Pratite nas i za tjedan dana. Do idućeg puta, lijepi vam pozdrav!